Glava 24. I vidjevši Balam da je Božja volja da blagosilja Izraela, ne htje više ni ići kao prije povraćanje, nego se okrete licem k pustinji i podigavši oči svoje ugleda Izraela gdje stoji po plemenima svojim. I duh Božji dođe nanj. I otvori priču svoju i reče, kaže Balam, sin Beorov, kaže čovjek kojemu su otvorene oči. Kaže onaj koji čuje riječi Božije, koji vidi utvaru svemogućega, koji kad padne, otvorene su mu oči. Kako su lijepi šatori tvoji Jakove i kolibe tvoje Izraele. Pružili su se kao potoci, kao vrtovi kraj rijeke, kao mirisna drveta koje je posadio Gospod, kao cedri na vodi. Poteći će voda iz vjedra njegova i sjeme će njegovo biti među velikim vodama. I car će se njegov podignuti s vrh Agaga i carstvo će se njegovo uzvisiti. Bog ga je izveo iz Egipta i on mu je kao snaga jednorogova. Poješće narode koji su mu neprijatelji i kosti će njihove potrti i strijelama svojim postrijeljati ih. Spustio se, leži kao lavić i kao ljuti lav. Ko će ga probuditi? Ko tebe blagosilja, bit će blagosloven, a ko tebe kune, bit će proklet. Tada se razgnjevi Balak na Balama i pljesnu se rukama i reče Balak Balamu, dozvah te da prokuneš neprijatelje moje, a ti si blagoslovio eto već 3 puta. Odlazi u svoje mjesto, rekoh da ću te darivati, a eto Gospod ne da ti dara. A Balam reče Balaku, nijesam li poslanicima tvojim koje si poslao k meni rekao govoreći, da mi da Balak kuću svoju punu srebra i zlata, ne bih mogao prestupiti riječi Gospodnje da učinim što dobro ili zlo od sebe. Što kaže Gospod, ono ću kazati. Ja sada evo idem k narodu svojemu, ali da ti kažem šta će taj narod učiniti narodu tvojemu najposlije. Potom otvori priču svoju i reče, kaže Balam, sin Beorov, kaže čovjek kome su otvorene oči. Kaže koji čuje riječi Božje i koji zna znanje o višnjem i koji vidi utvaru svemogućega i kad padne, otvorene su mu oči. Vidim ga, ali ne sad. Gledam ga, ali ne izbliza. Izaći će zvijezda iz Jakova i ustaće palica iz Izraela koja će razbiti knezove Moapske i razoriti sve sinove Setove. I Idumeja će osvojiti i Seira će osvojiti neprijatelji njegovi, jer će Izrael raditi junački. I vladaće koji je od Jakova i zatrče ostatak od grada. A ugledav Amaleka, otvori priču svoju i reče, Amalek je početak narodima, ali će najposlije propasti. A ugledav Cineja, otvori priču svoju i reče, tvrd ti je stan i na stijeni si savio gnjezdo svoje. Ali će biti i zagnan Cinaj, Asur će ga zarobiti. I opet otvori priču svoju i reče, jaoh, ko će biti živ kad to učini Bog? I lađe iz zemlje Italske doploviće i dosadiće Asircima i dosadiće Jevrejima, ali će i sami propasti. Potom ustavši Balam otide i vrati se na svoje mjesto, a Balak otide svojim putem.